Projekti se realiziraju u saradnji sa Ministarstvom za odgoj i obrazovanje kantona Sarajevo i općinom Novi Grad Sarajevo, odnosno u sklopu nastavnog plana i programa osnovnog obrazovanja. Izdvojen je određeni dio sredstava u svrhu plivanja za djecu četvrtih razreda. Plivanje jeste nešto što se zove sportska kultura življenja u 21. vijeku koji živimo i sigurno je nešto što će tim dječacima, djevojčicama sada koji su u toj uzrasnoj dobi sigurno doprinijeti u svom životu da bi imali sutra one zdravo življenje i život koji je pred njima. Kada su u pitanju sama financijska sredstva, općina Novi Grad je među opštinama koja najviše izdvajaju za podršku kako i rada bazena i u ovom slučaju projekat djece sa područja opštine Novi Grad. A da je sa djecom najljepše raditi, kazao nam je i trener plivanja Amer Maguda, koji je istakao značaj plivanja za razvoj i zdravlje djeteta. Sad imamo po novom programu 5 dana koje koristimo maksimalno kako bi osposobili djecu. Naravno, radi se, imaju testne liste koje radimo. Po tim testnim listama opredijelimo djecu za različite skupine u grupe trenera koje prave proces koji odgovara tom djetetu. Od prilike 4 do 5 treninga je bitno, znači mi dijelimo te treninge po pola sata, formiramo grupu koja radi sa ostalim trenerima, sa mnom i tako dalje. I dalje upućujemo zavisno od cilja koja ta grupa ima. Da li je to prelazak u veliki bazen, adaptacija na vodu, adaptiramo djecu na vodu i to je to. Koliko je djeci potrebno da nauče osnove plivanja te da steknu sigurnost u vodi zavisi od forme, da li su prošla trenažni proces, ali i to da djeca koja su više aktivna imaju bolji napredak u ovom sportu. Plivanje je, svi znamo, najzdraviji sport. Plivanje ne zna za godine, ne zna za vašu formu, bitno je samo početi doći tu, odraditi trening i to će biti sve top, odlično. Šta je bitno? Kod plivanja doći da dijete nema nikakav problem sa vodom, da se navikne na vodu, da osoba ima rad u vodi, jer plivanje nam svima pomaže. Znači, bitno je raditi u vodi, raditi sa djecom, privikavati ih na vodu. Prije nekoliko godina rađena je anketa koja je pokazala da oko 80% tadašnjih osnovaca nije znalo osnove tehnike plivanja, što je dalo ozbiljnost podršci razvoju plivačkog sporta u kantonu Sarajevo, a općina Novi Grad među prvima je prepoznala značaj razvoja plivačkog sporta kod djece. Projekat se realizuje sa područja kantona Sarajevo, dakle sve općine, odnosno djeca s općina, dolaze organizovano na način okupljanja djece sa prevozom, dovoženja i tako dalje. Što se tiče djece sa područja Novi Grad, opštine koja je najmnogoljudnija jeste da su oni najomasovljeniji kada su u pitanju osnovci i sigurno je nešto što je značajna stvar na području općine Novi Grad. Svi mališani, polaznici i obuke prolaze jedinstven sistem i metodologiju škole plivanja koja traje 10 dana. Nakon završene obuke vrši se i finalno testiranje s ciljem mjerenja postignutih rezultata kod svakog učenika posebno. Ovim se dodatno utječe na njihov skladan rast i razvoj te razvija plivačka sposobnost.